Legendarna Kozara je bila i ostala trajna inspiracija mnogim umjetnicima. Njen ponos, žrtva i ljepota tema su mnogih književnih, likovnih i muzičkih dijela. Zanesena Kozarom, prijedorska pjesnikinja Suzana Stupar spjevala je pjesmu Moja Kozara, koju će vam govoriti Danijela Šora. Drago mi je, mama, bilo da te sasrećem. Pozvao sam ga za svadbu kad bude bila i opet ću je. Moja Kozara, nad prijedorom, pod nebom, zelena i osjećna. Protegla se od riječa dune, od prostare do sane i šepuri se, ljepotice, sred Srpske, sred Balkana. Moja Kozara je velika, kao srce seljačko, kao bol majke u crnini, kao ljubav djeteta, čista i bistra. Bistra kao potoci njeni, žile kucavice, vode preskakuš. Moja je Kozara razigrana kao područica, rukohvatka, savijuša, poskočica, prepletuše, pjevuša, u jaulu ogresa na lice. Moja je Kozara krvava i izrešetana zemlja crnica, sinovima roda, kćerima i snagama nabrigla, orbom sadojena, trkosna, u javucima se penje, nije liješe, kameni se, jedni. Moja je Kozara zaklet u životu i prijetnju srcu, još gledicima i mencima odzvaja. Ali je pričena, pred drugu ljubavnu noć, čobaka Kozara splete, bila čekalica, među ljevitkom ustavici. Moja je Kozara kukuruzom obradatila, okićima jezikom i travama, cvijetom i kravom mlekodajkama, napučenom stavkom i tvrdo zelenim godina. Moja Kozara maglena stjeruša velikom žitom obrasla i narasla do pjesme, do sunca, na miguša zelenoka, začikuša, podsmijehuša i nađika prkosnica, osvijetnica duškanka i svijetla grobnica. Moja Kozara, najveća